Markuš, sindikalni povjerenik i voditelj saniteta u sindikatu medicinskih sestara tehničara zajedno. Dakle, voditelj sam saniteta na nivou Republike Hrvatske što se tiče naših članova sindikata u Hrvatskoj. Problematika je jasna da mi za svoj rad smo manje plaćeni u odnosu na naše kolege. Problem je daleko sežan, vuče se u 2011. gdje je nama, jednom dijelu vozača saniteta, skinut koeficijenat, dok drugom dijelu vozača nije skinut koeficijenat. I dakle, mi 10 godina primamo manje plaće za isti posao u odnosu na nekoga drugoga. Smatramo da takav odnos prema nama je ponižavajući, diskriminirajući i da na taj način smo i poniženi. Nismo još dan danas priznati kao vozači saniteta, nego kao vozači dostavljači na lakim teretnim vozilima. Znači, nemamo svoj identitet u Ministarstvu zdravstva i uredbom o radnim mjestima mi smo to tražili da se uredi. Obećano je da će i to biti. Međutim, niti je to, niti smo dobili svoj pripadajući koeficijenat na kojem smo bili i zato smo odlučili, jer smo iscrpili sve ostale mogućnosti i zato smo odlučili s pravnim putem zaštititi svoja prava, da ćemo krenuti u štrajk i ako je potrebno podignuti ustavnu tužbu, ako je treba doći i do Međunarodnog suda za ljudska prava da zatražimo svoja prava.